Poštovani glasači, lijepi pozdrav sa Turnja iz Muzeja Domovinskog rata, na kome je danas održana jedna izložba ratnih fotografija ratnog fotografa Zorana Filipovića. Ja sam u okviru moje predizborne kampanje za Europski parlament danas posjetio tu izložbu. Sjetio se čak nekih trenutaka koje smo mi za vrijeme rata proživljavali ovdje na Turnju, braneći Turanj. Porazgovarao malo sa nekim suborcima s kojima sam bio na ratištu i lijepo završili ovaj izložbeni dan. Mi za izbore za Europski parlament imamo 300 kandidata. Od tih 300 kandidata vjerojatno je vrlo mali broj hrvatskih branitelja. Još manji broj je onih koji su kao dragovoljci 1991. godine otišli na ratište braniti našu zemlju. U Europski parlament ulazi samo 12 kandidata. Prilikom kriterija koje ćete promatrati u izboru vašeg kandidata za Europski parlament, bilo bi dobro da i uključite ovaj dio braniteljskog životopisa koji obuhvaća obranu zemlje. Jer nije isto oni kandidati koji su dragovoljno 1991. otišli na ratište i oni kandidati koji su to ratište gledali doma iz svoje kuće na TV-u. Drugi kriterij koji je također po meni bitan, a bilo bi dobro da ga uzmete u razmatranje, je to znanje stranih jezika. Mnogi u Europskom parlamentu govore vrlo loše strane jezike, gotovo ni jedan, onako kako treba. Mnogi od njih govore vrlo loše engleski, pa se morate sporazumijevati sa ljudima koji rade u Europskom parlamentu i na drugim jezicima. Najbolje na njemačkome, jer ih najveći broj govori njemački, francuski, španjolski i drugi jezici. Treće što je bitno da gledate u životopisu kandidata je činjenica gdje su ti kandidati radili, da li su radili u privatnom sektoru ili cijeli svoj život proveli na takozvanom državnom sektoru, odnosno na plaći države. Koje su škole završili? Također je bitno. U Europskom parlamentu su mnogi ljudi koji dolaze iz visoko razvijenih zemalja i koji su vrlo obrazovani. Vi sa tim ljudima, ako nemate dobra znanja o mnogim segmentima u kojima se raspravlja u parlamentu, nećete moći razgovarati. Ako ne znate strane jezike, tada ćete jednostavno biti u strahu da uopće započnete bilo kakav razgovor i diskusiju, a samim time nećete našoj zemlji moći pridonijeti apsolutno ništa da bi ugurnuli jedan korak dalje od one pozicije u kojoj se ona danas nalazi. Ja sam 2019. godine bio u Europskom parlamentu u ECR grupaciji, grupacije europskih konzervativaca i reformista, i vidio sam kako se tamo radi, što se tamo radi, koji se interesi zastupaju, ko upravlja uopće time parlamentu, ko drži glavnu riječ i kako se može čovjek izboriti za bolje pozicioniranje svoje zemlje u Europskom parlamentu ako on to želi. Međutim, da bi Hrvatsku gurnuli jedan korak dalje u parlamentu gdje se ona danas nalazi, morate zadovoljiti ove kvalifikacije koje sam ja napomenuo. Ja sve lijepo pozdravljam sa Turnja. Na Turnju sam proveo 1992. 1993. godinu, braneći Karlovac sa mojim prijateljima i suborcima. Uvijek je lijepo doći ovdje na Turanj, međutim to povlači za sobom također i neugodna sjećanja.
Izbori su 9.6. i ja vas pozivam da iziđete na izbore. Proučite životopise kandidata. Nemojte zaokruživati stranke. Ako budete zaokruživali samo stranke, tada ćete dobiti isto ono što imate i sada u Europskom parlamentu. Ljude koji će zastupati sve one interese koji ne spadaju u interese Republike Hrvatske i vaše osobne interese. Ako se odlučite meni pokloniti povjerenje, zaokružite na listi broj 6, redni broj 12, ispred moga imena i prezimena. Ako ja budem izabran u Europski parlament, ja ću drugi dan krenuti sa poslom. Znam što treba raditi, poznanstva imam od 2019. godine, jezike znam, glavne teme koje su bitne za Hrvatsku također dobro poznam i meni nije problem krenuti sa pravim poslom, da gurnemo Hrvatsku korak dalje nego ona u ovom trenutku jeste. A naša pozicija u Europskom parlamentu, bez obzira što nam političari svaki dan tupili, je vrlo, vrlo skromna. Ja vas sve lijepo pozdravljam sa turnja. Za vikend nastavljam izbornu kampanju u Zagrebu, pa se onda ponovo vraćam za Karlovačku županiju i za nekih 8 do 9 dana čeka nas dan izbora. Lijepi pozdrav svima!